Naš prvi gost danas, član je predsjedništva SDP-a, Mihajl Zmajlović. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan vama i svim gledateljima. Samo kratko da prođemo ovu temu. Je li se možda u SDP-u razgovaralo o tome hoće li neko iz vaše stranke biti u Kninu 5.8.? Pa nije, u ovom trenutku nije, ali uobičajeno je da uvijek netko iz SDP-a prisustvuje obilježavanju Oluje. Kako gledate na ovu činjenicu da ove godine nećemo gledati uvjetno rečeno reprizu lanjske kada su u Kninu bili Boris Milošević u Gruborima, Tomo Medved? Mnogi su to smatrali nekakvom novom etapom u odnosima Hrvata i Srba. Premijer kaže to je bila okrugla obljetnica, bilo je to pitanje i godina gesti, ne mora se to ponavljati svake godine. Pa meni se čini da je to loše. Mislim da ovako se ostavlja prostor za spekulacije i zapravo stvara se dojam da je to sve bilo u PR svrhe. Dakle, u svrhu baš samo gesta, ne zaista stvarnog uvjerenja i usmjerenja ove vlade. Tako da mislim da bi bilo dobro da se to ponovi i da zaista budu prisutni svi dionici kako bi, evo, ta poruka se zaista ukorijenila među ljudima, kako bi ljudi zaista imali povjerenja u takve geste. Ali to se neće dogoditi barem za sad. Ono što se hoće dogoditi je konstituirajuća sjednica, treći pokušaj Skupštine Zagrebačke županije. Dva puta nije uspjelo i sada je bilo ili uspijevanje ili novi izbori i ono što je naravno prethodilo najvjerojatnijem rješenju, a to je da će se Skupština konstituirati ovaj politički dogovor između HDZ-a i HSS-a. Da, ova Zagrebačka županija nekako je uvijek u sjeni grada Zagreba. Nažalost, vrlo dinamična je. Dinamična je. Preko 300 tisuća ljudi ovdje živi i nažalost uvijek bude poznata i na neki način bude u centru pažnje javnosti po nekim negativnim stvarima. Ovdje se dogodilo to da ljudi koji su, dakle, stranka koja je zajedno izašla na izbore sa SDP-om i podržala mene kao kandidata tada za župana, je odlučila naprasno prekinuti razgovor i pregovore oko formiranja većine u Skupštini Zagrebačke županije i dogovorila se sa HDZ-om, barem to čujemo iz javnosti. Tako da čekamo da će se sutra to i dogoditi. To za SDP neće imati neke velike posljedice, ali ono što ima, na što ima posljedicu, je zapravo na povjerenje ljudi. I kada se svi pitamo zašto ljudi ne izlaze na izbor, onda jedan od razloga je sigurno i ovo. Dakle, vi date svoj glas za jednu listu, za ljude, za programe, za političke stranke i opcije i onda sa te liste ljudi kada budu izabrani se prebace totalno diametralno suprotnu političku opciju. To je nešto što, mislim, nije kažnjivo. Dakle, nije to niti prekršaj, niti kazneno djelo, dok god se ne dokaže da ste i nešto uzeli, primili ili dobili neko radno mjesto zbog toga. Ali drma temelje zapravo demokracije i povjerenja u institucije, zato mislim da je to loše i tu će ceh zapravo politički najviše platiti HSS. Nastavit ćemo o toj temi, no prije toga poslušajmo kako je objasnio taj dogovor čelna osoba HDZ-a, gospodin Željko Turk, kako je on objasnio razloge zbog čega je došlo do saveza sa HSS-om. Prije svega želim reći da za građane Zagrebačke županije novi trošak od oko 5 milijuna kuna za nove izbore za županijsku skupštinu svakako da nije dobrodošao i mi, HDZ kao odgovorna stranka, svakako želimo to spriječiti, odnosno da do toga ne dođe. Isto tako, svaki novi izbor je znači otprilike 3 do 6 mjeseci zastoja. Ako danas potvrdimo da je Zagrebačka županija jedna od tri najbolje razvijenih u Republici Hrvatskoj, taj zastoj od 6 mjeseci svakako ne bi dobro došao kako kroz redovno poslovanje, tako i kroz korištenje EU fondova. Dakle, naš i mi kao koalicijski partner, dakle, stranke Stjepana Kočića i Milana Bandića i nas i Hrvatske stranke umirovljenika, konstatirali smo da nam je Hrvatska seljačka stranka prihvatljiva kao partner, da s njim složimo većinu za konstituirane županijske skupštine. To u ovom trenutku svakako nije koalicija, ali ako me pitate odmah da li je to možda preduvjet buduće suradnje, moguće da. Da kažem i dam do znanja da smo mi, ja komunicirao sa gospođom Glasnović, dakle predsjednicom županijskog HSS-a kao takove, i da smo s njom utrli taj put. Dakle, ja osobno nisam to dogovarao sa gospodinom Beljakom. Znači, s Beljakom nikakvih razgovora nije bilo? Na temu, mene osobno, na temu formiranja županijske skupštine ne.
Evo, objasnio je gospodin Turk, kaže 5 milijuna bi koštali novi izbori, bilo bi zastoja u jednoj propulzivnoj županiji, to je sve bespotrebno. Pa kada bi novac bio razlog da se izbori održavaju ili ne održavaju, onda bi smo mogli tako zaključiti da u Hrvatskoj ne trebaju uopće izbori, jer to je trošak. Dakle, demokracija na neki način košta i mislim da je to samo jedna ovako finta i pjesak koji je bačen u oči, pokušaj bacanja pjeska u oči javnosti, da je to veliki trošak, pa je onda taj veliki trošak opravdava ovakvu političku prostituciju. Mislim, to je zaista smiješno i svako ko imalo prati politiku i događaje društvu zna da je to ovako jedan jeftin trik i da iza toga stoji jedna politička trgovina koja će isto tako koštati, a mi ne znamo koliko, možda i više od tih 5 milijuna kuna, koliko će trebati ljudi smijeniti i podobne nadomjestiti, koliko će biti zaposlenja i što će biti kompenzacija zapravo jednog ovakvog poteza koji politički za HSS je vrlo loš, ali ne budimo naivni, mora postojati neka kompenzacija. To sigurno nije mjesto predsjednice Skupštine Zagrebačke županije, jer to nije neka lukrativna pozicija. Nego koje su to? Pa to ćemo pratiti i vidjeti. Mi smo već imali, nažalost, takvu situaciju u Zagrebačkoj županiji. Ja sam na to upozoravao i u samoj kampanji. Nažalost, ona je u sjeni grada Zagreba i daleko od očiju javnosti, pa se neke stvari ne vide, ali sigurno da ovakvi potezi će dodatno koštati proračun Zagrebačke županije. Dobro, gospodin Beljak kaže da on s tim nema ništa, da je to dogovor lokalnog HSS-a, prilično se uzrujao i oko prozivki možda i više stranke Fokus. Čućemo kasnije nešto i što o tome kaže gospodin Zurovec iz Fokusa. Je li mislite da Beljak zaista nije znao za ovaj dogovor? Pa to pitanje bih ja mogao postaviti vama ili svim gledateljima televizije. Da li je to logično da vi kao predsjednik jedne stranke svoju političku borbu i cijeli put ste posvetili borbi protiv tog i takvog HDZ-a korumpiranog i koruptivnog načina vođenja vlasti kao što i on sam često puta je navodio i onda jedna vaša regionalna, ne čak samo lokalna, nego područna organizacija koja obuhvaća 300.000 stanovnika odluči učiniti nešto što je diametralno suprotno vašoj politici. I da li je logično da vi kao predsjednik stranke to ne znate? Imali smo već na lokalnim razinama neke saveze koji nisu postojali na nacionalnoj razini. Ok, to čak možda može biti legitimno, dakle, ukoliko na taj način izađete pred birače, pred građane. A mi smo ovdje izašli sasvim drugačije, kao koalicija SDP-a i HSS-a. I ovo ne možete opravdati, a isto tako ne možete zatvoriti oči i reći da vi to ne znate, a niste sudjelovali u tome. Tim više što živite u toj Zagrebačkoj županiji, u gradu Samoboru, predsjednica, vodstvo te županijske organizacije su njegovi najbliži suradnici, dakle u to niko zaista ne vjeruje, ali to je nebitno više. Dakle, oni će platiti svoju cijenu, političku cijenu. Mislite li da Beljak možda ne kontrolira stranku cijelu, da su se tu neke možda onda organizacije ili ovo bi kažete regionalno? Pitajte to njega, ali to isto ne mušta isprika. Dakle, ako ne kontrolirate organizaciju, kako ste onda na čelu te stranke? To zaista... Dakle, HSS prolazi jednu isto dugogodišnju krizu, nisu svi zadovoljni načinom na koji Beljak vodi HSS, no neki je to njihov problem, niste vi adrese za to pitanje, ali možda, jeste li se čuli sa gospodinom Beljakom s obzirom... Jesam, naravno, čujemo se mi redovito, ne nakon ovakve jedne odluke, tako da gospodin Beljak je bio upoznat sa svime. Nažalost, nije učinio ništa, ali da ponovim, dakle, tu cijenu će platiti zapravo sama stranka HSS, a bit će zanimljivo kako će i ti ljudi koji su bili na listi izaći pred svoje susjede, prijatelje, poznanike, jer do jučer su govorili da tu stranku treba HDZ zabraniti, da je to stranka koja u Zagrebačkoj županiji je utjelovila jedan koruptivan način vođenja same te županije i da to treba mijenjati, a sada podržava tu većinu. Ja bih ovom prilikom zapravo uputio jedan javni poziv članovima Skupštine iz HSS-a, koje osobno poznajem i znam kakav ugled imaju svojim sredinama, da sutra imaju zapravo dva izbora. Jedno je da dignu ruku za svoj čist obraz, a drugo je za fotelju svoje predsjednice županijske organizacije. Pa neka izaberu. Dobro, ova praksa koja se sada
koja je nastala u Zagrebačkoj skupštini, odnosno skupštini Zagrebačke županije. Mislite li da će Beljak i na nacionalnoj razini pretrčati na drugu stranu? Imali ste vi već iskustva dugogodišnjeg od HNS-a, pa nedavno i gospodin Hrelja. Dakle, to su sve ljudi, osobe, stranke koji su se nekako uvijek sklepali nekako na vaše liste i onda bi oni ušli u Sabor. Pitanje što bi bilo da su samostalno nastupali. Jeste li tu onda zaista politički naivci? Trebali onda prestati s tom praksom? I kažem, mislite li, s obzirom da je 3 godine mandata ove vlade, da će se Beljak prikloniti većini u nekom trenutku? Pa istina da ovo neodoljivo podsjeća i na onaj potez HNS-a prije 4 godine. Tada je i predsjednik te stranke uvjeravao građane da se to nikad neće dogoditi i onda je prošlo, ne znam, nekoliko tjedana pa se to ipak dogodilo. Ne znam kako će se HSS na nacionalnoj razini dalje ponašati. Tu je i dio odgovornosti, naravno, SDP-a, jer je SDP odlučio ući u koaliciju sa HSS-om i uvijek u svakoj koaliciji to je i određeni rizik da će se to dogoditi. Mi uvijek prilazimo i pristupamo koalicijama sa puno vjere i povjerenja u ljude, da ljudi nisu na prodaju, ali očigledno nas neki redovito demantiraju. Vratimo se samo na tu većinu da vidimo u kojoj poziciji bio HSS. Dakle, s jedne strane postoje dogovor i gospodina Kožića koji je nezavisnu listu imao i HDZ-a. S druge strane postoje dogovor sa SDP-om. Čini mi se da se tu i Fokus priključio i Domovinski pokret. Pa da, gledajte, ovdje se provlači teza da je ovo bio jedini način da se spriječe novi izbor i tako dalje. To naprosto nije točno, jer stranke koje čine opoziciju u Skupštini Zagrebačke županije u ovom trenutku imaju i više nego dovoljno glasova, odnosno ruku. Potrebno je 24, mislim da je 28 ruku, dakle ima u strankama opozicije. Dakle, tu se vodio razgovor, dakle kada 2 puta HDZ i Kožić nisu uspjeli pronaći većinu i konstituirati skupštinu, tada se prišlo jednom razgovoru i dogovoru opozicijskih stranaka da se podrži jedan kandidat za predsjednika koji bi bio na neki način kompromisni i sa kojim bi se zapravo spriječili novi izbori, ali bi to bilo na neki način i legitimiranje volje birača koja je ipak rekla, reprezentirano u toj skupštini, da ne podržava i ovaj izbor izvršne vlasti. Tu bi zapravo bilo ispoštovana u nekoj mjeri volja birača i tu se tražilo rješenje. SDP tu nije trčao za funkciju, mi nismo inzistirali niti na jednoj funkciji, mi smo bili spremni podržati takvu opciju da se izbjegnu izbori. HSS je inzistirao u jednom trenutku na predsjedniku Skupštine, iako se može dovesti u pitanje odakle taj legitimitet, jer HSS nije stranka koja je samostalno izborila te mandate, za razliku od drugih stranaka u Skupštini. Ali na kraju se ispostavilo da je to bio samo razlog, očigledno, da pretrče na drugu stranu. I HDZ može biti sretan, inače na nacionalnoj razini dosta turbulentno i u SDP-u. Vidjeli smo poteze prošloga tjedna za koje je isključivo odgovornost preuzeo vaš šef stranke, Peđa Grbin. Oni jednostavno više nisu članovi stranke, 5 vaših kolega, 4 od njih jesu saborski zastupnici, Gordan Maras nije. Jeste li vi znali za takvu odluku i potez koji će Grbin napraviti? Pa ta odluka je donesena prije, mislim da nešto više od mjesec dana na glavnom odboru. Dakle, glavni odbor je donio odluku o raspuštanju gradske organizacije, grada Zagreba i slavonsko-brodske organizacije i samom tom odlukom ti članovi, ti kolege koje ste spomenuli su prestali biti članovi. Dobro, ali se napravila revizija članstva. Tu, dakle, neki ljudi su, kada govorimo o Zagrebačkoj, 1700 ljudi je ponovno su postali članovi, ali slaže se, da. Dakle, znamo da su ovo zvučnije imena, pa zato o tome i pričam. Htio sam napomenuti da je odluku ipak donio glavni odbor, tako da ta odluka ima puno veći legitimitet od same odluke predsjednika SDP-a. Dobro, ali glavni odbor nije odlučio konkretnim imenima. Mislim da je dobro da je predsjednik stranke preuzeo i odgovornost za takvu odluku, jer tu se onda zapravo i razbijaju neke sumnje je li to dobra odluka, nije dobra odluka, odnosno da li on za to ima legitimitet. Mislim da ima, taj legitimitet je, kažem, utjelovljen u odluci glavnog odbora i mislim da ta odluka je zaista teška, ali s obzirom da se SDP u proteklih nekoliko godina ili godinama provlači po medijima u kontekstu prepucavanja, svađa,
razmimoilaženja u mišljenjima koje nisu često puta ideološke, vrijednosne prirode, već kadrovske ili neke druge. Mislim da je došlo vrijeme da se sa time stane i da one koji su na neki način bili uzročnici toga da se na neki način udalje. I vidjet ćemo u budućnosti hoće li ta odluka se pozitivno reflektirati. Mi vjerujemo da hoće. Podržavate to, ali vidimo da ni u klubu, pa i ni svi članovi predsjedništva nisu bili upoznati sa tom odlukom. Neke od njih je ona zbilja iznenadila. Smatraju i rekli su da bi trebalo sazvati sjednicu predsjedništva i o tome raspraviti, jer takva odluka može imati dugoročne posljedice za SDP. Vidjet ćemo zapravo što će biti s klubom i hoće li se još neki ljudi usprotiviti toj odluci konačno izaći iz kluba SDP-a. Je li bilo ipak potrebno da se gospodin Grbin konzultirao s jednim širim stranačkim tijelom, makar sa predsjedništvom? Pa mislim da je tu taj posao je radio prvenstveno povjerenik koji je bio za grad Zagreb. Dobro, to sve formalno je tako zadovoljena da, ova politička odluka. Tako ali da ja vas pitam... činjenica da je predsjedništvo i predložilo gospodina Terzića za taj posao i tu se vodila velika rasprava. Pretpostavlja se da je ta osoba dobila i tu razinu povjerenja da donese takvu odluku. To ne znači da mi bježimo od takve odluke ili njegove odluke, odgovornosti, ali odluka je i povjerenje je bilo upravo na njemu i vrijeme će pokazati hoćemo li ovim potezom, a ja vjerujem da hoćemo, stvoriti jedan prostor. Zašto mislite da je to dobar potez? Jer vidimo sada već da u stranci vrije i da doista se ne zna kako će u klubu SDP-a završiti cijela ta priča. Mogu reći da nakon dosta godina u SDP-u sad već dobro poznajem te pojedine organizacije i nažalost nije se moglo izaći iz tog jednog začaranog kruga svađi, prepirki, borbi, optužbi i tako dalje. Zaboravilo se u jednom trenutku da postojimo tu zbog birača i mislim da se moramo vratiti na ono zbog čega postojimo, a to je da nudimo rješenja za bolju kvalitetu života u Hrvatskoj, u gradu. Ti ljudi koji su izbrisani iz članstva doista javno nisu istupali, niti su govorili kontra Peđe Grbina ili politike vodstva. Pa da, nije to protiv Peđe ili za Peđu. Dakle, to je pogrešan kontekst. Ovdje se radi zapravo o pokušaju da sredimo stvari na način da se SDP otvori prema novim rješenjima, da nudi nove politike i da bude tu zapravo zbog onog zbog čega bi trebao biti, zbog građana i zbog birača, ne zbog nas samih. Dobro, ali ja vam velim, ako se išlo na tu logiku neku da su izbrisani ljudi koji su bili bliski Davoru Bernardiću, tu se onda teško može uklopiti Gordan Maras koji je podržao i nove ljude, odnosno novo vodstvo SDP-u. Činjenica je da on vodio najveću zagrebačku organizaciju. Možda je bilo prekratko vrijeme u kojem je on mogao neke stvari i neke iskorake napraviti. Ispada kao da je nekakva kolateralna žrtva, da ne bi ispalo da se Peđa Grbin rješava najbližih suradnika Davora Bernardića. Pa ova odluka je teška i ona je zaista podložna raznim interpretacijama i manipulacijama. Zato je ona i teška i imaće sigurno daleko sežne posljedice po SDP. Ja vjerujem da u konačnici će biti pozitivne. A sada ukoliko me tražite da siciramo svakog pojedinog kolegu koji je izbačen iz stranke, ja na to ne želim pristati jer onda mislim da ova emisija nije namijenjena za to i ne bi bilo korektno od mene da neke ljude provlačim ovdje kroz blato. Dobro, ali oni su, znate u čemu je težina te političke odluke i u činjenici što su oni izbrisani iz članstva. Neko vrijeme kada je Davor Bernardić vodio SDP, vi zajedno sa svojim kolegama ste isto tako radili kontra tog vodstva, zazivali ste njegovu smjenu, ostavku. Bilo je to jedno jako ružno razdoblje za SDP i sada u nekoliko ovih izbornih ciklusa stvari su se smirile. Davor Bernardić se povukao nakon što SDP zajedno sa svojim partnerima nije uspio na prošlim parlamentarnim izborima i nastala je nekakva, pa mislim, šutnja. Ti ljudi nisu javno istupali, nisu govorili protiv vodstva. Dakle, malo je nejasno zbog čega se to sada radi, zašto baš ti ljudi... Da, znate gdje je temeljna razlika? Temeljna razlika da ljudi koji su tada govorili javno, nakon što nije bilo uspjeha i nakon internih razgovora o problemima u SDP-u, to su ljudi koji su najčešće dokazani u svojim sredinama, imaju određene rezultate i nisu bili uzroci problema u SDP-u, već rješenja. Većina tih ljudi je uživali podršku među biračima. A ovdje se radilo ipak o ljudima i organizacijama koje su dovele do toga da SDP u gradu Zagrebu je spao na
nekoliko, na jednoznamenkasti postotni broj. Tako da to je temeljna razlika. Između ostalog i mi smo bili tada suspendirani, stoički podnijeli tu situaciju. Bili ste suspendirani, ali ne izbačeni, iako je postao vjerojatno lati da vam se... Ali rekao sam vam koja je temeljna razlika ovdje. I ja vjerujem da će ova odluka u konačnici se pokazati kao dobra. Da ne vjerujem, ne bih glasao za to, a da je teška i da ako to spustimo na individualnu razinu... Čekaj, rekli ste glasali biste. Znači, ipak ste se izjasnili oko toga. Vas se neko pitao za mišljenje. Pa rekao sam vam, predsjedništvo o tome raspravljalo, misleći tu na imenovanju povjerenika i o raspuštanju organizacije grada Zagreba. Jer čini se kao da su neki znali, neki nisu, pa da jedan uski krug ljudi izvan službenih stranačkih tijela donosi... Da, zaista ne znam ko je znao, tko nije, ali mislim da ova odluka je donesena ilegalno i sa punim legitimitetom. Dobro, kada se ta odluka donosila, je li se procjenjivalo što bi se moglo dogoditi klubu i da li je taj rizik uzet u obzir prilikom donošenja te odluke? Sada se već lagano broje mogući ljudi koji bi otišli zajedno sa četvero kolega koji onako nisu, mislim, oni jesu službeno još dio kluba. Tu je isto vaše pojašnjenje na koji način bi uopće tako mogli djelovati u klubu, a nisu članovi SDP-a. Kako to mislite riješiti? Da, gledajte, tu postoji još jedan prostor, isto tako opstrukcije i nanošenja štete SDP-u iz objesti, nezadovoljstva i što ja mogu razumjeti ljudi koji su isključeni. To nije isključeno i taj rizik je uključen u ovu odluku, zato i kažem, ona je teška i ona će imati određene posljedice, ali dugoročno smatram da će biti dobra. E sad, da idemo u tumačenje tog poslovnika, mislim da to sad nije presudno, jer smatram da ukoliko niste član stranke, da biti u tom nekom klubu i nema nekog smisla, osim ukoliko želite stvarati dalje probleme. Ali to isto tako nije isključeno. Očekujemo da će se tako nešto dogoditi i kolege su i najavile takve postupke, ali ja duboko vjerujem da će sve to konačnici opet štetiti samom SDP-u. Pa ukoliko im je stalo do te stranke, onda ih pozivam na to da ohlade glave i da prepuste novom vodstvu da donose odluke koje se možda u ovom trenutku ne čine kao najbolje, ali da daju povjerenje i da otvore jednu novu perspektivu SDP-u koja je nužno potrebna. Vidjet ćemo, pratit ćemo i hoće li biti predsjedništva, hoće li se slučajno sastati i klub tijekom ljeta. Vama hvala za danas. Hvala na pozivu. Mi idemo na kraću stanku. Nakon toga bavimo se pitanjem poduzetnika, njihovim problemima, mjerama. Znamo da od srpnja više pune potpore neće dobiti one tvrtke koje nemaju cijepljenost svojih radnika ispod 70%. Ostanite s nama.